Dobar dan. Da? Dobar dan, izvolite. Sam dobija psihijatriju Batine. Ne, samo za malo, je vrata do, samo čas. Doktore, treba vas jedan. Evo, radite se. Može. Izvolite. Evo, ja imam jedan problem, ne znam kako da ga riješim, to je autosugestijom. Probat ćemo na daljinu ovako, rade specijalista. Nisam, još sam djevac sa 25 godina, pa ako bi mi mogli pomoći. A koji si znak, recimo? Strijelac. Mi to ne pomaže. Ja sam do malo prije mislio da sam djevac, ali nakon liječenja imamo ishoće da nisam. Slušaj, sad ćemo mi to riješiti. Ponavljaj za mnom, sjedi si na mjestu gdje možeš zauzeti ugodan položaj da ti ništa ne odvraća pažnju. Jesam. Gledaj ravno u slušalicu. Koju slušalicu? Svoju slušalicu. Svoju slušalicu, ne u moju, jeba. Nemoj se smijati. Ti vjeruješ u sebe. Ja vjerujem. Ti si pojedinac, ali jak kao mnoštvo. Jak sam kao mnoštvo. Ti u to vjeruješ. Ja vjerujem. Ti si zadovoljan jer si sam sebi dovoljan. Ja sam sam sebi dovoljan, ne treba mi niko. Žene te samo dovode u stanje rastroja. Žene me samo dovode u stanje rastroja. I sad ga izdrka i bit će dobro. Tako je, ajde, dobro, ide. Sljedeći. A njemu ipak bilo najlipše. Sljedeći. Svršava batina. Ej, do kurac. Radeš, kužaj, ja moram sam ti uvaliti da bude malo realnije. Ma daj.